Sjećate da smo prije nekoliko dana donijeli na vladi odluku da se cijene vrate na 30. siječnja. Ja još jedan put apeliram na sve. Nemojmo koristiti ove dvije krize sada za profitiranje, za nešto što ne dolazi u obzir. Državni inspektorat, ministarstva, svi će voditi računa da oni koji dižu cijene nepotrebno proizvoda koji nemaju nikakav razlog da koštaju više, to im jednostavno neće proći. Prema tome ne dolazi u obzir da neko u krizi zarađuje više nego što je to normalno. Da. A mi smo donijeli odluku kao članice i članovi vlade. Ko se želi pridružiti, naravno je dobrodošao. Vezano dakle za potrese, imate li neke nove možda procjene kolike su štete i koliko je ljudi možda trebalo napustiti svoje domove? Ima li neke nove brojke? Pa evo, zato idem sada u Cvjetno naselje. Dakle, jučer je bilo nešto manje od 200 ljudi. Sad ćemo vidjeti da li zbog hladnijeg vremena, eventualno novih okolnosti, vidite da je pao i snijeg lagani, prema tome vidjet ćemo kakvi su brojevi u ovom trenutku. Kapaciteti su spremni, Cvjetno naselje može primiti više od 1000 ljudi, prema tome mislim da smo dobro logistički spremni za prihvat. Otvoren je telefon i za donacije i za Zagreb i za borbu protiv koronavirusa, koliko i tako nešto može pomoći u ovim situacijama? Sigurno da može. Veliki je broj ljudi koji kontaktira različite resore, predstavnike vlade, javljaju se. Mnogi žele pomoći Zagrebu, mnogi žele pomoći uopće borbi Hrvatske sa epidemijom koronavirusa. Vlada je danas na telefonskoj sjednici donijela odluke, ova dva računa, praktički od dvije akcije, dakle Zajedno za Zagreb i Hrvatska protiv koronavirusa. Svi koji žele pomoći su dobrodošli. Postoji veliki broj građana, naših Hrvata u dijaspori koji se javlja, koji bi želio kupiti respirator ili drugu medicinsku i zaštitnu opremu, i to je moguće. Koordinator svih tih aktivnosti potreba medicinske opreme i zaštitne opreme je gospođa Maja Grba u okviru Nacionalnog stožera civilne zaštite, i ona će zajedno sa ostalim kolegama jasno iskazivati potrebe. Prema tome, oni ili naše tvrtke koje žele donirati respiratore, najbolje da budu odmah u kontaktu sa stožerom, da točno vide kome, kada i kako mogu donirati eventualnu opremu koja nam može u budućnosti koristiti. Danas su u vladi detaljnije predstavljene mjere za spas gospodarstva koje vlada predlaže. Koliko stvari te mjere mogu pomoći da se spriječi znatnije urušavanje gospodarstva? Treba li dodatno ažurirati? Vidimo, poduzetnici u stvari već sad traže ne samo odgodu, već i otpise dugova kako bi im se pomoglo. Da, pa mi smo odgovorili na sva ta pitanja. Dakle, ja još jednom apeliram na sve da budu maksimalno odgovorni. Politika koju vodimo je pravodobna, cjelovita, međuresorna. Paket mjera je više od 30 milijardi plus još krediti koji će se uzimati. Naglašavam, ovo je prva faza. Razumno je, nismo mi jedina vlada koja to radi, da se odgode obveze. Dakle, ako smo rekli ne morate plaćati ni porez na dobit, ni porez na dohodak, ni zdravstveno, ni mirovinsko osiguranje, država će još dati sredstva za neto minimalne plaće. Dakle, s jedne strane ne uzimamo, s druge strane dajemo. I taj odgodni rok od 3+3, dakle praktički 6 mjeseci, u ovom trenutku, kao što sam rekao jutros, nitko sa sigurnošću ne može predvidjeti koliko će ova kriza sa epidemijom trajati. Pogledajte mjere koje se poduzimaju u drugim zemljama. Jučer je britanski premijer rekao da idu sa mjerom da više od dvoje ljudi ne može biti skupa, dakle u nekakvom kontaktu. Pogledajte situaciju u Sjedinjenim Američkim Državama, ostalim europskim državama. Mislim da moramo podići maksimalno svijest, učiniti sve za sigurnost, zdravstvenu sigurnost naših građana kao prioritet broj jedan, i uz to sve skupa pratiti sa ovim mjerama za pomoć gospodarstvu, privatnom sektoru. Otkada nas je snašao ovaj snažni potres, sastaje se nacionalni krizni stožer, dakle politika i struka. Do kad ćete se tako sastajati? Hoće li to sad biti redovito ovako svaki dan? Pa gledajte, vlada je zadužena da vodi sve ove poslove. Mi smo stožer osnovali, sjetit ćete se, prije sad već čini mi se skoro 2 mjeseca. Baš kad smo imali prvu sjednicu stožera, tada se dogodio prvi pozitivni pacijent koji je bio zaražen.
Dakle, onaj mladić koji se vratio iz Italije sa one nogometne utakmice, vidite ex post koliko je ljudi u biti baš na toj utakmici bilo zaraženo. Dakle, mislim da smo reagirali pravodobno. Sastajat ćemo se ako treba svaki dan dokle god bude trebalo. Mislim da se ovom kvalitetnom sinergijom između struke, ovdje imate čak dvije koje su danas potporne, jedna su epidemiolozi, infektolozi sa zdravstvenog aspekta, s druge strane seizmolozi, nastojimo maksimalno uključiti sve stručne službe da nam pomognu u donošenju pravih, konkretnih političkih odabira i odluka. To je jedini način kako odgovorno možemo donositi ispravne odabire za interese hrvatskih građana i hrvatskog naroda. Ili razmišljate možda o osnivanju nekog takvog tima i za ovu gospodarsku krizu koja je pred nama, s obzirom da ovaj tim radi jako dobar posao, da je dobro prihvaćen u javnosti? Pa vlada koordinira cjelovito. Dakle, mi smo imali jučer sastanak svih gospodarskih resora, nismo slučajno imali. Dakle, ovu prezentaciju mjera koja su danas detaljno predstavljene sa prezentacijama i ministra financija, ministra gospodarstva, rada, poljoprivrede, regionalnog razvoja, europskih fondova, da javnost razumije da je to jedan zaokružen i cjelovit pristup. Oni će se sastajati redovito. Dakle, taj dio koordinira naravno potpredsjednik Marić, ali ja imam punu kontrolu i punu informaciju jednog rada jednog i drugog stožera. Sutra je uži kabinet, u četvrtak je vlada. Vidite da imamo sada i telefonske sjednice. 100% smo u ovoj temi i bit ćemo dokle god treba. Hvala vam lijepa, doviđenja. Mi idemo tamo isto.